Gradski park kod Orljave i ove godine privukao je mnogobrojne Požežane, ali i goste iz cijele Hrvatske na tradicionalnoj fišijadi. 60 natjecatelja, što je rekordan broj, natjecalo se u pripremanju ribljeg paprikaša po slavonskoj recepturi. Recite nam u čemu je tajna dobrog fiša? U paprici, slatkoj i ljutoj. I u luku, a boga mi i u vatri. A morate imati inovaciju za kotliće. I to je isto jedan dio dodatka. Znači vatra koja je vani ljepše nego kad se na plinu kuva. Svake godine dolazimo ovdje i dolazit ću dok god bude mogao. Odlično je, dobra organizacija i što je najbitnije petkom kad se jede riba. Petkom je, svi koji jedu ribu jedu je petkom. Prvo luk, jednu veliku količinu, evo na ovo na primjer 2 kg luka izmiksam i napravio sam kod kuće temeljac od babuške koji sam odvojio kosti i sve koje sam izmiksao i prvo sam luk dinsto 20 minuta, kad je požutio dodao sam temeljac od babuške i evo dalje dodajem ostale začine, paprike crvene da ukuva. Sad sam dodao fafarone malo prije i sad sam zadnje dodao ljute paprike. Sada vidim kada će biti okus i poslije toga kad to sve napravim na ovaj dio nivoa slažem ribu. Prvo glava ide prva, nakon 5 minuta ide rep i onda ostalo da mi se riba ne raspadne. Dodajem još po želji vegete, soli, bibera, paprike, malo šta god, ali ništa pretjerivati, jer ne smije ništa preuzeti. Manifestaciju je organizirala turistička zajednica grada Požege pod pokroviteljstvom grada Požege i mnogobrojnih sponzora. Osim spravljanja ribljeg paprikaša, održano je i tradicionalno natjecanje u lovu šarana rukama u bazenu, gdje je najuspješniji bio 14-godišnji Ante Mandić. Poznati požeški redatelj trash filmova Hrvoje Podobnik zvani Gero pripremio je zanimljive nagrade za 3 najuspješnije natjecatelja u lovu na šarane. To je statua Marinka, to je jedan čovjek o kojem sam ja snimio film, a koji je ujedno požeška legenda i legenda ove fišijade, jer je on u biti prvi skočio u taj bazen hvatat ribe i to je tako biti krenulo spontano s njim. To je tu svake godine, uvijek bio pozitivan, uvijek bio jedna atrakcija, ajmo reći. I htio sam mu da ostane nekakav trag iza njega, bez obzira nije niti glumac, političar, glazbenik, ali je neku ruku legenda Požege i želio sam nešto ostane iza njega, eto, napravili smo te kipiće, to će se dodjeljivati nekoliko godina, vidjet ćemo će iduće generacije nastaviti s tom praksom. Eto, ja sam siguran da se Marinku to svidjelo. Pobjednik 24. fišijade u Požegi po odluci stručnog žirija bio je Mario Matijević iz Požege, drugo mjesto osvojio je Ivica Pandurević iz Velike Kopanice, a treće mjesto pripalo je Davoru Šoliću iz Požege. Tajna dobrog fiša, friška riba, dobra paprika i puno ljubavi. I dobro društvo. To je to. Recite, je li prvi put sudjelujete ovdje ili ste redovit gost? Možda jedno 15 godina. Prošle godine sam bio sam treći, tako da moglo se očekivati da bi mogli biti prvi. A sad smo uzeli prvo i treće, tako da ŠRD Veličanka, Trenkovo, udruga ribiča, to je to. Znači vi ste iz iste udruge, koja je vaša tajna i jel želite podijeliti tajnu s drugima? Pa tajna se čuva, tajnu nećemo podijeliti, tajna je samo naša. A mi imamo, naša udruga već godinama kuha fiš i imamo i treće mjesta ovdje i dobri smo, i evo, nakon prvo mjesto i evo, da ne kažemo, zajedno smo, osvojili lijep rezultat. Prekrasno vrijeme i atmosferu popratio je tamburaški sastav Zlatna dolina, a mnogobrojni gosti imali su priliku kušati nešto od ribljeg menija u odličnoj ponudi požeških obrtnika.